važno događa se u studiju Večernjeg lista. Baš sve? Da, sve, dođi da ti pokažem. U ovom smo studiju snimali brojne političke intervjue. Pa Iva, kako to uopće funkcionira? Tako je, razgovaramo sa relevantnim sugovornicima, dakle ovisno o dnevnim događanjima, uvijek imamo pregršt zanimljivih povoda. Ovdje smo ugostili razne predsjednike političkih stranaka, saborske zastupnike, dakle ljude koji imaju što za reći u svijetu politike i u društvenom životu Hrvatske. Večernji list je u medijskoj industriji oduvijek nametao trendove. 59 godina je za nas nije slučajnost. Uvijek smo bili prvi, danas je TV studio logična nadogradnja Večernjakova sadržaja. U sljedećih 59 godina možemo obećati samo da ćemo biti još bolji. Uživo smo se za vrijeme svjetskog rukometnog prvenstva javljali Zagrebačke arene, a isto tako gostili smo brojne sportaše, trenere i stručnjake. Osim toga, u našem studiju sudjelovali su i brojni ljudi sa hrvatske scene, a i novinari Večernjeg lista su nekad bili zvijezde emisija, pa smo tako različite proizvode testirali što je publika jako dobro prihvatila. Ivan će nam sada malo pokazati kako to izgleda iza kamere. Idemo. Kolega Ril, kakva je televizija Večernjeg lista? Moderna, progresivna televizija na zahtjev čiji su programski, sadržajni, tehnički standardi u korak sa svjetskim trendovima. Dobro je znati. Hvala vam što ste bili dio priče o Večernjem TV-u.